Otvori uši, otvori uši, vrijeme je. Kada se Dado probudio, nije u početku mogao vjerovati svojim očima. Ono što je pred sobom vidio, izgledalo je kao san. Ležao je u toploj, svijetloj prostoriji, na mekanom madracu. Prijeko je stajao stol pun divne hrane. Tu je bilo mesa, hljeba, voća, svježih šljiva i drugih stvari koje Dado nikada nije vidio. Takvo nešto kod razbojnika nikad nije postojalo. Ako bi razbojnički otac nešto i donio kući, bacio bi to pred djecu i oni bi se svađali i tukli oko toga, sve dok oni najjači ne bi dobili najviše. Ali Dado je naučio da bude pametan i da na neki drugi način sebi nabavi nešto hrane. Prestan, nemoj! Nemoj opalim! Dado je bio jako gladan. Pogledao je sve oko sebe da bi se uvjerio da ga niko ne prati. Ali u tom trenutku uđoše unutra sasvim svijetla i čudna djeca. Oni posjedaše za stol i pozvaše Dadu da jede s njima. No, on se već bio sakrio iza jedne fotelje. Njih je bilo više. Sigurno su ga htjeli uhvatiti. Ne može se nikome vjerovati. Jedan veći dječak je ustao i želio je gosta dovesti do stola, ali se Dado kao divlja životinja počeo braniti. Kada su djeca počela jesti, on ih je iz pozadine posmatrao i nije mogao razumjeti ono što je vidio. Niko nikome nije oduzimao hranu, nego su čak jedni drugi služili. Kod razbojnika su svi trpali hranu u usta i džepove i krili bi se po ćoškovima kako bi to pojeli. Prije nego im je neko ukradi. Ovdje je sve tako bilo mirno. Čak su i djeca pored jela imala vremena jedni s drugima da pričaju i da se smiju. Niko nikome nije bacao smeće po glavi. Čak nisu ni galamili jedni na drugi. Bilo je toliko drugačije nego kod razbojnika. I Dado je bio tako iznenađen da je skoro zaboravio da je gladan. Ali kada su djeca ostavila ostatke i izašla napolje, on se zaletio i počeo jesti. Nije mu trebao čisti tanjur, jer je tako brzo zgradio sve što mu je bilo poznato. I sve je pojeo iza fotelje. Kako je bilo ukusno. Želio je tu ostati. Ali, gdje je on zapravo bio? Kako je došao ovamo? To se vjerovatno sve juče dogodilo. Sve ono strašno i iznenađujuće što je on doživio. Radi sitnici su ga razbojnici prebili tako brutalno, kao još nikad. I kada je prijetio da će pobjeći, zavezali su ga i zatvorili u jednu usku i mračnu pećinu. Tamo je on vrištao iz sve snage i sav svoj bijes i očajanje isplakao. Vikao je sve dok mu glasa nije ponestalo, pa je samo još jecao. Odjednom je čuo nepoznat muški glas, koji se s razbojnicima dogovarao. Lopovi su bili tako bezobrazni kao nikad i tražili su nemoguće visoku cijenu.
Nije mogao čuti kako je završilo, ali ubrzo poslije toga otvorila su se vrata njegovog zatvora i jedan svijetli čovjek ga je odvezao i stavio ga ispred sebe na svog konja. Poslije toga Mura da je od umora zaspao. Čudan ovaj čovjek. Tako je bio drugačiji od razbojnika. Zašto ga se nije trebalo bojati? Vrata su se otvorila i taj svijetli čovjek je ponovo bio tu. Nježno ga je pogledao i nije bio ljut, nego se nasmijao. Kada je vidio kako je Dado jeo. Da li je Dado pak ikada vidio kupatilo? Čovjek je krenuo naprijed. Razbojnički dječak se dvoumio. To bi mogla biti zamka. Šta ga je tamo očekivalo? Ali Dado nije želio biti kukavic, a bio je i radoznao. Nije ga ništa koštalo da pogleda. Bila je to jedna omanja zelena prostorija, gdje se svašta nešto čudnovato sjajilo. U sredini je bilo nešto kao malo jezero i kada je Dado stavio ruku unutra, bio je iznenađen. To je bila topla voda. Svijetli čovjek mu je rekao, ako želi da se okupa, onda bi najprije morao skinuti odjeću. Skinuti? Svoju odjeću? Ne, ona je bila njegova. Nije dozvolio da mu se odjeća oduzmi. Dado je prkosno stajao. Čovjek je čekao. Očigledno imao mnogo vremena. Zašto on uopšte čeka? On je ipak jači od njega. Mogao bi jednostavno poderati stvari s njega. Isto kako od razbojnika. Voda je bila privlačna. Dado bi tako rado htio ući u vodu, ali predati svoje stvari. Tako se navikao na njih. Istina. Pantalone su mu već odavno postale uske i prekratke, a košulja mu je imala više rupa nego materijala. Da, od njih nije baš puno ostalo i već odavno nema prijatan miris. Ali ipak, to je on kod razbojnika naučio, da ništa svoje ne daje. Tek kada su ga opet počeli vaši da svrbe i da jako ujedaju, uvidio je da je jedini izlaz skok u vodu. Brzo je skinuo i bacio svoje stvari. Kada je svoje prljave komade bacio na pod, primijetio je da one nikako ovdje ne pripadaju i nije imao ništa protiv da ih svijetli čovjek zgrabi i baci u vatru. Kako je divna bila voda! S jednom mekom spužom čovjek je pažljivo trljao tijelo tog dječaka i bio je veoma potresen kada je vidio šta se ispod crnog sloja sve nalazi, ogrebotine i čvoruge, plave masnice, brazde, ožiljci i upale. Očiju puni suza, čovjek ga je pokrio toplim mekanim peškirom, namazao je nešto bijelo na njegove povrede i pružio je Dadi bijele stvari da obuče. Kada je završio, čovjek se veoma radosno nasmijao i odveo Dadu do jednog zida, u kojem se dječak mogao ogledati kao u kakvom jezeru. Ali to nije mogao biti on. Nemoguće. Tako sjajan, lijep i čist. Dječak se tako jako uštinuo da ga je zaboljelo, pa to je stvarno bio on. Bez riječi posmatrao je svjetlog čovjeka, a on ga je ponovo vratio u drugu sobu. Tamo je sjeo u moćnu crvenu fotelju i stavio je Dadu na krilo. Sada se dječak nije više opirao. Postalo mu je tako toplo oko srca, toplije nego u vodi. I znao je da ovom čovjeku može vjerovati. Dado je tako bio sretan u krilu tog čovjeka da više nije htio sići. Tako nešto još nikad nije doživio. Jake ruke koje su ga držale, bez da ga je to boljelo. Krilo u kojem se slobodno možeš opustiti.
Tu se odmarao bolje nego na najmekšoj travi i osjećao sigurniji nego u najdubljoj pećini. Čak i zatvoreni očiju, Dado je mogao osjetiti pogled svjetlog čovjeka, koji mu je bio ugodan duboko u njegovoj nutrini. Dadi je bilo kao da je konačno našao ono mjesto koje je cijeli svoj život tražio. Mjesto gdje on pripada. Inače, dječak nije ništa drugo želio osim da uživa. Ali nakon nekog vremena došla su i druga djeca. Oni su nosili mali zlatne krune na glavama i čovjek su donijeli još jednu. On je krunu stavio Dadi na glavu i radosno rekao: Dado je od sada također moje dijete. Tada ga je Dado pogledao i shvatio. Ovaj čovjek je sigurno kralj, ali, zanimljivo, ovaj mali dječak uopšte nije imao straha od njega. Pa, on je sjedio na njegovom krilu. On je sad bio njegovo dijete.